Čujemo se. Dobro večer i hvaljen Isus Marija. Ja najprije, pošto ja nisam iz Kristofora, ja sam gost, htio bih jedno iznenađenje za Josipa Lončara, za cijelu organizaciju Kristofora, za ove prekrasne pjevače iza nas, da jedan veliki pljesak izađe. Jedan veliki pljesak za Oca Nebeskog, za Duha Svetog, za Isusa Krista. Josip mi je rekao da imam 20 minuta, ali ovo nisam računao, tek od sada imam 20 minuta. Trebao bi se predstaviti sa knjigom Ti si svjedok, koju sam djelomično ja napisao. Evo ovako, kako vi sjedite, sjedio sam jednog dana posle mise u crkvi i pitao sam se, dragi Bože, što ja danas mogu učiniti za tebe? I tad su kroz moje tijelo, kroz moje ruke, kroz moje vene, čitavim mojim bićem pristrujile dvije tada meni potpuno neshvatljive riječi. Napiši knjigu. Ja velim, ne! Moj prvi odgovor je bio, Bože, to je nemoguće. Ja sam vozač kamiona. Ja imam 3 razreda srednje škole za vozača. Ja sam i najgori učenik u školi. Ja nemam blage veze sa književnošću, Bože. To je meni nemoguće. Osim toga, ja nemam vremena za to. Ja vozim kamion. I borio sam se s tim pitanjem, više puta sam to pitao, isto tako iza svete mise, dragi Bože, što danas? I opet iste riječi, piši knjigu. Tada mi je, nakon nekoliko mjeseca te borbe, unutarnje, došao u ruke časopis Buk, u kojemu su napisali kratki životopis od majke Terezije, gdje ona, kad je dobila poziv od Isusa da osnuje red za siromašnu djecu koje nikad neće platiti, ona se isto tako borila i ona je govorila, ne, ja to ne mogu, ja sam neuka, ja sam slaba. Isuse moj, pa jedva pola razumijem što od mene tražiš. Sve dok jednog dana nije pristala i dala je otkaz kao ravnateljica u fakultetu tamo u školi gdje je bila i otišla je spavati na smetlište i rekla je, tamo sa tima siromašnjima, tamo sam doživjela Boga. I onda kad sam se ja u tim riječima pronašao, sam se mislio da sam ja razmaženo derište koje zaista mogu sjesti u toku sobu, uzeti olovku i papir i početi pisati. Tak sam počeo pisati, a zapravo za knjigu koja je u stvarnosti nastala u cjelini su zaslužne 2 osobe, to su moja djeca. Sebastian i Mirjam, jer neki dan mi je neki prijatelj rekao, ti se kitiš s tuđim pepom. Pa da, Duh Sveti me nadahnuo, djeca su mi knjigu napisala i sad ispala sam ja autor. A to je ispalo tako da najčešće sam knjigu pisao zapravo u kamionu. Nazvao sam s telefonom svoje djece doma, oni su sjeli za kompjuter i pisali su knjigu. Tako da, zaslužni najviše za moju knjigu su moja djeca. I Sebastian i Mirjam su to na predivljan način sve ostavili i pisali. Bogu hvala za njih i na taj način je ova knjiga ostvarena. A što pišem? Pišem svjedočanstvo. Kako je Bog živ, kako je velik, kako je stvaran, kako je sama ljubav. Nažalost, ja sam ga u pravoj punini upoznao tek sa 39 godina, iako čitav život idem u crkvu. Dakle, od frame, od redovitih svetih misa, od svih sakramenata, tek sa 39 godina. I sjećam se, negdje 94. godine, doktor profesor Tomislav Ivančić pokojni je tada imao seminar u Globusovoj dvorani u Zagrebu i rekao je puno divnih riječi, ali meni se spale na misli jedne koje sam nosio čitav život. Tek sa 39 godina sam ih shvatio, to je bilo ovo. Pazite vi vjernici, kad vam je sve u životu idealno, sve bajno, sve super, da li možete dostići pravu vjeru? Mislim, kako taj pametan čovjek može tako glupost prestati? Vjera je super, pa dragi Bog je uvijek odličan, pa dragi Bog je super. Kako je mogao to reći? Iz mnoštva riječi, meni su te riječi ostale u sjećanju zato da ih shvatim 2011. godine, negdje tokom 2. mjeseca, znači u mjesec dana mi se dogodilo ovo.
čitav sam život prije toga imao konce svog života u svojim rukama. Imao sam novac, bavio sam se sportom, imao sam sve materijalno i nisam znao biti zahvalan Gospodinu. Mislio sam da je to normalno, da je to tak svima. I tada mi se, znači, u 2. mjesecu 2011. dogodilo to da sam uložio cijeloživotni imetak na gradnju apartmana na moru. Napravili smo jednu zgradu na Pagu, zaradili, išli smo raditi drugu zgradu na Krku s istim čovjekom, s istom firmom. I tada me taj čovjek prevario za sve. I u jednom momentu ostao sam bez ogromne svote novaca. I išao sam, dakle, dobili smo stečaj u tih mjesec dana, bila je pod hipotekom naša kuća, bila je kuća mojih roditelja, još sam ostao dužan, veliki novac u onim predivnim švicarskim francima, koji su prije 6 godina imali ono ludilo i ne možeš vratiti nikako. Stvar bude još ljepša kad sam išao na posao ujutro u 6 sati, kilometar od kuće, došao sam na jedan kratki mostić koji je bio zaleđen i ja to nisam procijenio dobro i s autom sam se tu zavrtio i stao sam. I u tim trenucima kad sam stao, na to je naletila jedna žena na mene i udarila me pekleškom i oko 2 noge. Desno su mi doktori uspjeli pokrpati, a lijevo su mi morali amputirati. Dakle, imam stopova na lijeve noge. Da stvar bude još ljepša, imali smo taj predivan kredit i imao sam u toj nesreći jednu kasku policu životnog osiguranja od koje bi dobio između 2 do 3 milijuna kuna odštetu, onako grubo. Da se mi malo povrati ta sredstva, nisam je uplatio, dobio sam 0 kuna. I to nije sve. Šećer na kraju i onaj pravi potez vjere dogodio se sa mojom suprugom. Naime, ona je u tim trenucima bila 2 mjeseca trudna sa našim 5. djetetom. A ja sam se u bolnici pitao, meni se 3 dana nije spavalo. Ne od bolova, nego od pitanja, Bože, ko je vas u svijetu u mome životu? Gdje si? Čitav život idem na crkvu. Zašto me tučiš tako snažno? Zašto sve odjedanput? Nije mi se spavalo 3 dana od odgovornosti. Iz čega podići ove 4 djece? Moja žena doma kućanica sa djecom je. Ja se rađujem za obitelj. Ona, pa sve je da bi kao frizerka se zaposlala, ne može vraćati ratu kredita. Ja sam pitao, Bože, kako? Znate što je učinila moja supruga? Došla je do mojeg bolesničkog kreveta i rekla mi tada ove predivne riječi. Zlatko, ja nisam ubojica, ja sam majka. Pa tamo da sve izgubimo toliko da ovi od banke dođu i sve nam uzmu. Ja ću to dijete roditi, jer znam da Bog ima plan za nas. Jer Bog je veliki. Kad sam ja bio slomljen, psihički, fizički, materijalno, pogledala moja supruga. Jer u tim trenucima nisam izgubio ono što je najvrijednije. A to je vjeru u Boga i ljubav moje žene. Molim vas jedan pljesak za moj sam. Zato je naslov za moju suprugu u ovoj knjizi Moja princeza Sandra. Nije baš lako postati princeza, ali zahvaljujem se moje ženi koja je bila čitav život potpora i kroz ovu knjigu i kroz sve što danas radim. Ja dalje vozim kamion. Tada mi se vjera događala na ovaj način. Dakle, u tom svojem dnu. Došao je svećenik u bolnicu, veličasni Milan Lončević, koji je bio tada kapelan u bolnici. I kako su liječnici liječili moje tijelo, dakle, taj svećenik na predivan način liječio moju dušu. Stvarao moj novi život. Na ovaj način. Ja mu ispričam sve ovo koje sam ispričao vama i još u detalje, još točnije, još jače. I bilo je tu još nekih udaraca. A on mene gleda s ovak širokim osmijehom i veli mi, Zlatko, to je prava stvar! Kako ga gledam, vi ste si, molim, Zlatko, do sada si bio katolik na papiru. I to nije ništa.
Danas te Bog zove da mu predaš svoj život. I ako to učiniš, ovaj novi život u duhu bit će ti 100% ljepši od onoga od prije. Tada, prije 6 godina, taj svećenik mi je rekao, pisat ćeš o njemu. Ja držim svoju knjigu u ruci. Svjedočit ćeš i nećeš moći stati. Ovaj novi život u duhu bit će ti neusporedivo bolji, ljepši. Ako predaš danas Bogu svoj život. Ja gledam, ja si mislim, ovo je lud da luči ne može biti. Kako mislim, to me sad može reći, mislim da me tješi, on sad meni ovo. A taj svećenik je rekao proročke riječi. Ja sam otišao u bolničku kapelicu i tada sam napravio taj najvažniji ugovor, bez tinte i papira, s dragim Bogom. Predao sam mu svoj život. I poslije toga su mi se doista počeli događati čudesa. Bog je toliko velik, toliko živ, toliko snažan. I ja sam ga upoznao. I podigao me svega, iz pepela. Nekad sam mislio da ja mogu. Nekad sam njemu dao u ruke svoj život i rekao, sad mi ti vodi. Moja matematika je stala. Umjesto do 64. godine vratio sam kredit samo 5 godina. Puno njih mi pitao, kako ti to uspio? To je malo recepturu. Ja kažem, kad sam bio dužan do grba i kad je bila hipoteka od kuće od mojih roditelja, vozio sam se u kamionu i nisam se molio, Bože, daj mi zdravlje. Bože, daj mi riješiti kredita. Molio sam se, Bože, daj mi da bude tvoj. Ja ne mogu objasniti to ludima, jer to nije baš normalno. Ali ja sam se molio, Bože, daj mi da bude tvoj. Da ne skriješim. Da kad mi nudio mito na poslu, jer se bavim sa nabavom, da ne pristane. Da bude 100% tvoj u svemu. Jedna tema na to je dobra poslovna prilika. U kojoj opisujem kad nismo imali trupaca. Kad je sve ovisilo u meni. Ja sam glumio katolika. I mi i dalje nismo imali trupaca. I molili smo jednu devetnicu. Interesantno, nakon 9. dana posta, molitve, svete misije, prikazivanja, imali smo nakon toga toliko trupaca da nismo mogli priraditi. Da jednostavno kupili smo još jedan kamion. I Bog je htio ispitati mi koliko sam uvjeren, koliko sam spreman biti lud za njega. I jesam. I zato sam napisao knjigu na ovaj neobičan način. I to nije bitno. Bitno je da knjiga ima plodove. Rekao mi je jedan čovjek, školujemo još, osim 5 djece, školujemo kad mi je Gospodin otvorio srce za njega. Školujemo još 5 djece u Africi. I ja neki dan idem davati tamo novce časnim sestrama i veli mi je časna, sad su bili prije neki dan tu jedni potaknuti vašu knjigu, uplatili su donaciju za djecu. Gospodin me potaknuo prošli tjedan da dam knjigu tu svoju jednom nevjerniku, jednom čovjeku koji ne ide uopće u crkvu. Mislim, svaki njemu, jer pišemo Bogu, vjerojatno neće ništa pročitati, ali Bože, ako poticaju tebe, ja ću dati. Čovjek mi mislio pročitati možda ništa ili jednu stranicu. Baš naleti na dobru poslovnu priliku. I on to pročita, ja im popodne čitam i plaćam. I na kraju dana u 10 sati pošalju poruku, pročitao sam cijelu knjigu. I pošalju mi uplatnicu, uplatio 5.000 kuna za udrugu Betleheme za zaštitu nerođenih života. Jer o tome nešto piše. Jedna slava za Isusa je velika. Jedan par koji se rastavljao, su se pomirili i živi skupa. Događaju se takve stvari da ja nisam bio svjestan. Jer Bog vidi cijeli naš život, cijelu sliku. Mi vidimo samo epizode. I sad sam potpuno svjestan da nisam napisao knjigu, bio bi to najveći promašaj u životu. Zahvaljujem se što mogu govoriti tu pred vama. Imam još nešto vremena. Htio bih reći da mi je biskup Josip Mrtak napisao pregovor. Kad sam čuo toliko poticaj da idem biskupu Mrtaku, pa sam si mislio, Bože, kud mi šalješ biskup? To je kod da pape moram ići, pa kako ću ja doći? Pa ja mislim, nemam teologiju, nemam fakultet, nemam ništa, Bože, pa biskup će me odbiti, ja s tom svojom knjigom, pa kako? Ali, kako mi na Balkanu ništa ne možemo riješiti bez dobre veze, ja sam upotrebio vezu. I jedan naslov u knjizi je da je naša obitelj molitvena zajednica broj 1.
svaki dan doma molim se svemu obitelji Krunicu. I molimo se mi biskupu Josipu Mrteku, molimo se Majci Božji da ona to providi, da kad dođemo tamo da bude sve super. I odlučim ja, jer je biskup Josip Mrzak vrlo plemenita osoba, obožava obitelji s više djece i povede nas u svoju djecu. Svi nas 7 dojdemo k njemu, ja mislim sad on onak nježan, sad to sve super proteklo. I odmašao naš Leo, imao je 5 godina, skoči na biskupa, skoro je čovjek pao. Ti si mene krstio! Slabo je krst, došao 5 djete krstiti. Zatim dojde Luka, uzme tamo sok, spije taj sok, potrigni se onak na glas, pa svi onak, jer se mote. Onda Leo skoči, ne znam da li baš prvi dan vidite sliku na fotelj gore, noge prek fotelja, počne se okrenuti noge gore. Onda ja vam smirite se djecu, onda se počne naganjati oko stola, biskup oka sve nas. Onda Luka se izmuči, dojde si popiti soka, onda prolije sve tam po stolu pred svima. Ja si mislim, užas. Kaj će sad biskup misliti? Mislim, ova neka puknuta obitelj, neće mi napisati predgovor. Ali mi kao obitelj išli smo 6 dana u Međugorje Majci Božjoj i kao obitelj bili smo tamo s molitvenom zajednicom Totus Tus, u molitvi u zajedništvu i ja stalno imam neki grč. Je li to biskup potpisao ili neće? I pazite ovo, prošle godine smo isto kao obitelj bili u Međugorju na 5 dana i tad sam se pitao, Bože, to što pišem, je li to tebi drago? Jel ti se to sviđa ili nešto krivo pišem? I tada je na radio postaji Mir Međugorje, htio sam čistačice tamo vani reći hvala vam, slušam vas, prenesite to ostalima, ali nije bilo tako, gospodin ima drugi plan. Došla je na to gospođa Višnja Spajić koja je voditeljica i igrom slučaja nastala je emisija. Oni su to stavili na YouTube i na 1000 ljudi to pregledali. To mi je dalo snažni poticaj da shvatim da ovo što pišem da je dobro, da ljude zanima, da je to. Dakle, ove godine ta jedna muka hoćete biskup to blagosloviti. I zadnji dan, mi se molimo Majci Božjoj i dakle u Međugorju. I zadnji dan, kad dođem u hotel, upali mi se Wi-Fi i biskupov tajnik mi pošalje predgovor, biskup podržava, zahvaljuje i dobije cijeli taj njegov predgovor. I ja se to protumačim ovako. Molio sam se Majci Božji, molili smo se svi Majci Božji. I tada u Međugorju, Majka Božja nam je rekla, evo, meni ste se rekli, meni ste se molili, to vam je od mene. Sretan vam put, možete vam. Jedan pljesak za Majku Nebesku. Nešto kažem o naslovnici. Knjiga ima 160 stranica, sve su svjedočanstva. Na primjer, kad sam prvi puta došao, ovo mi je vrlo snažno za mene. A htio bih da bude i za vas. Kad sam prvi puta došao na svetu misu, desna noga mi žuljela, tek su mi skinuli gips, pokrpali sa protezom, lijeva mi žuljela. I kad je svećenik podigao hostiju gore i kad je bio trenutak prikazanja, tad sam pitao Isuse, što bi ti htio da učinim za tebe? Da sada klećem, da sada stojim, jer me noge bole, pa bi to bilo veća žrtva za tebe. Ili da teknem, da te prosturio taj predivan glas kroz moje biće. Ne stojiš tu, što je tebi teško, nego kad klekneš, učini to iz dostojanstva prema meni. Jer Isus Krist je toga dostojan. I kad imate bijele hlače, i kad vas nešto žulja, da kleknete u trenutku prikazanja, jer je Isus Krist živ u tim trenucima. Taj unutarnji glas koji me vodi kroz ovu knjigu, u kojem govorim i pišem u njemu, prvi put sam ga doživio sa riječima na svojem WC-u, kad sam bio svjestan totalno svoje nemoći i kad sam bio sam u kući i kad sam plakao, tada mi Isus rekao, ne boj se, ja sam s tobom. S tim riječima je započeo taj unutarnji glas u meni, kojega opisujem u ovoj knjizi, koji me vodi kroz svetu misu, kroz ljubav prema neprijateljima, kroz milosrdno srce. Interesantno, kad sam imao više novaca, nisam
školovao djecu u Africi, nisam dao sinoćima, nisam dao desetine. Moje srce je bilo tvrdo, jer sam bio sebičan. Upravo ovako kako je opisao to Josip prije. Svojega egoista. Sve ja mogu. A Boga imam s rezervom, onoliko koliko mi treba. Radi reda. A danas je Bog za mene sve. Danas stalno razmišljam o njemu. Jer je toliko predivan, jer je dostojan svake stvari. I ovaj naslov, Josip mi je rekao, nakon 20 minuta će mi štekati mikrofon. Evo još koju sekundu. Naslov knjige, Ti si svjedok. Moram završiti s naslovnicom. Zapravo znam sam trebao pročiti. Kad je molitvena zajednica pjevala pjesmu Moj se plač krenuo u igru, tada sam se pitao, Bože, ti si me nasamario na knjigu. Ja imam 100 varijanti o naslovnici, daj mi ti malo neku ponudu tvoju, što bi ti htio? I tada sam dobio viziju. Dakle, trčim po stepenicama, vidi se da imam protezu, imam poteškoću, ali se ne predajem, ja ne šetam, ja trčim. Trčim iz tame prema svjetlu i tu gore u svjetlu piše Moj si plač krenuo u igru. To je 30. psalam, to je bila pjesma, a i to je poruka čitave ove knjige. Sve moje promašaje, sve naše promašaje i slabosti Bog je kadra okrenuti dobro. A naslov, Ti si svjedok, ne odnosi se samo na mene. Ja sam potaknut, kako tu piše od Draga na zadnjoj strani, na neobičan način dio iz svoga života stavio na papir, u ove korice. A naslov Ti si svjedok ne odnosi se samo na mene, nego na svakog od vas. U prvom redu i vas dole i vas gore. Jer svaki ljudski život je svjedočanstvo Božje mudrosti, inteligencije i kreacije u ovom svijetu. I zato vas pozivam da svi vi svjedočite svojim životom tu Božju veličinu, ljubav i snagu. Hvala vam kad ste me slušali i ste koje mi kažem. Ko bude htio danas kupiti knjigu, ja ću stati tam negdje pokraj i mogu se potpisati, mogu malo posebno napisati. Hvala vam puno, Bog vas blagoslovi.